Ovo su preživjeli suborci onih branitelja koji su svoje živote ostavili u šumi Rosinjača prije točno 19 godina. U ovo hladno prosinačko jutro došli su pred spomen obilježje u Hebrangovoj ulici u Osijeku odati im počast i upaliti svijeću. Među njima bili su i članovi obitelji poginulih te izaslanstva Ministarstva branitelja, Županije te grada Osijeka. Godišnjica pogibije 16 pripadnika 106. brigade Hrvatske vojske obilježena je danas u organizaciji Udruge Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Spomen obilježje podignuto im je kod prostorija Osječkog ogranka u HDDR-a Sveti Rok. Služena je i sveta misa u Osječkoj crkvi Svetoga Roka. Predsjednik temeljnog ogranka u HDDR-a Zlatko Bebek podsjetio je kako je srpski agresor toga dana napao na više mjesta duž Osječke bojišnice, a branitelji u Rosinjači našli su se na prvoj crti obrane grada u borbi sa znatno nadmoćnim neprijateljem. Ratni zapovjednik obrane grada podsjetio se na sudbonosne dane i zime 1991. Čim je došlo do pada Vukovara, odmah su počele aktivnosti u Tenskom Antunu, zapravo u Ernestinovu, Laslovu, sa ciljem da probiju preko polovice grada i da razdijele grad. Nakon toga, kad su vidjeli da te aktivnosti ne uspijevaju, počeo je napad 4. na 5. 12. prvo sa Nemetina, sa ogromnom snagom i naše vojnike su odbacili u drugu liniju obrane. Onda su mu uspjeli taj protuudar vratiti. Kad su tu vidjeli da ne ide, onda je krenila ova velika snaga od pravca Tenja sa juga. A glavni udar je bio tu gdje je baš bila Rosinjača. Najmlađi među 16 poginulih hrvatskih branitelja u šumi Rosinjača u prosincu 1991. imao je 18 godina. U organiziranom sveopćem artiljerijskom napadu srpskih snaga na Slavonsko-baranjskom bojištu poginulo je još i 25 pripadnika 106. brigade te 11 pripadnika 101. zagrebačke brigade. A masa ljudi je izginula. Ostalo je mnogo invalida, mnogo udovica. Sad ste prisutni samo na ovom jednom iz jedne mjesne zajednice i to još iz moje mjesne zajednice. Onda se možete misliti kako se osjećam. Jer ja sam taj bio koji je određivo koja ekipa će na koje mjesto. Tako da meni ni u kojem slučaju nije svejedno. I osjećam to, te tragove na sebi. Tijela 15 branitelja izvukli su suborci, a posmrtni ostaci Mihajla Pelegrina još se nalaze na tom području koje je većim dijelom minirano.